u javnu rasvjetu zamijeniti, ako da mogu slobodno kazati, sa štedljivom LED rasvjetom. Naravno i sanacija postojeće već kabelske infrastrukture, javne rasvjete i kao treća faza, što je gradonačelnik kada je spominjao buduću intervenciju vodovoda u smislu radova aglomeracije cijelog sustava, napomenuo, to je djelomična ili parcijalna sanacija u ovoj fazi kolničke infrastrukture u postojećim gabaritima kolnika. Kako ne bi došli u nekakvu rastrošnost, dvostruko kopanje u kratkom vremenskom periodu kad vodovod krene sa svojim radovima. Ono što je možda bitno naglasiti, da će za cijelo vrijeme radova koje ćemo mi provoditi, a mi ćemo nastojati čim se javni natječaj provede u ovoj prvoj fazi nogostupa, stisnuti na neki način, će građani moći ostvariti pristup po plažama, pristup po kupalištima, dakle, taj sadržaj u ljetnim mjesecima neće biti nedostupan i upitan u svakom slučaju. Ovaj rotor kojeg vam je prikazano na slajdu, samo da vas na neki način informiram, on se neće zvoditi u ovoj fazi, zato što je on, ja bih rekao, ako jednostavno dio gabarita objekta garaže, dakle on se preklapa sa garažom, tako da će se on izvesti realno kad se garaža napravi, dakle u toj fazi će biti izveden rotor. Govorimo o poslovima poslovima održavanja djelomične izvanredne, djelomične redovnog održavanja postojeće ceste u postojećim gabaritima bez rotora koje biste vidjeli na slajdu prije. Ovdje na ovoj fotografiji vidite objekte koji su prije tamo postojali, koji više neće biti na ovom mjestu, gdje su oni zeleni pojas ispod šetnice koja treba tamo proći nekako po sjevernome obvodu ovih objekata. Vidite i ovdje i ostatke tragove ovog betonskih pregrada koje smo postavili naknadno kako bi spriječili prodor automobila do staze. Dakle, ova fotografija je već sama po sebi prošlost. To je toliko od nas za ovo. Imali ste prigodu vidjeti. Ovdje je izložen cijeli niz plahti koje je kolegica Aleksandra Kuzmanić predstavila, koja se vidi detaljnije projekat kojega je napravio arhitektonski biro Mate Kuzmanića, kojega je predstavio kolega Kaliter. Važno je još ovo naglasiti što je gospodin Babić kazao, a to je da upravo danas kreće procedura javne nabave za uređenje šetališta Ivana Pavla II, koje uključuje nogostup, rasvjetu, hortikulturu i naravno biciklističku staciju. Toliko od nas za sada. Spremni smo za vaše upite. Možete reći na koliko godina misli, ako sad idete preko vlade, grad tražiti koncesiju? Tražit ćemo koncesiju na 30 godina. To je studija koju je naš pomorski fakultet odradio i koji je po svojoj studiji gospodarske opravdanosti kazao da će, može kolega Šunjić, jer on je bio naručitelj te studije, podrobnije kazati tih argumenata, a 30 godina je okvir kojega kanimo tražiti i u kojemu mislimo isplatiti cijelu investiciju i upravljati cijelu sustavu. Izvolite podrobiti. I ko bi bio investitor za ugostiteljske objekte, grad ili... Evo, sad ćemo kolega pokazati. Znači, studija koja je napravljena u suradnji s Pomorskim fakultetom, nam je izračunala da je otprilike potrebno 26 godina za isplativost cijelog projekta sa svim predviđenim sadržajima koji se nalaze, znači, na kopnu i uključujući naravno i parkiralište, garažu, znači, a i sadržaj koji će biti na moru, koji su sastavni dio svake plaže, otprilike 26 do maksimalno 27 godina isplativost. Planirana koncesija je na 30 godina. Ja? Znači, investitor bi bio grad Split, Spalatin DMC, a objekti bi se radili do faze roadbow, tako da bi i danas sutra, znači,
korisnici, točnije podkoncesionari koji dobiju na natječaju pojedine lokacije sami dovršili uređenje svojih objekata. Da, unutrašnji dio, naravno. Kolega Kaštelan, izvolite. Rekli ste da je vrijednost svega 27 milijuna eura, to je otprilike petina godišnjeg proračuna, ako se ja razpita. Koliko godina bi se znači do finala po vama? 26 godina je studija koju smo napravili sa Pomorskim fakultetom pokazala da je uz minimalne, uz sve rizike, uz sve za sva održavanja bilo potrebno za isplaćivanje te investicije. Nisam mislio za isplaćivanje, kad bi bilo dovršeno? Sad je bilo dovršeno, to na ovom trenutku ne mogu sada kazati, ali u svakom slučaju želimo do sljedećeg ljeta dovršiti ovaj najvažniji dio, ne samo kad kažem sljedeće ljeto, govorimo o ljetu 2021. dovršiti ovu prvu fazu koju je pokazao projekt Talitena, a to su okomite prometnice, šetnica, uređenje ovih objekata do faze robao, a već do ovoga ljeta kanimo napraviti ovo što je govorio kolega Babić, cijelo hortikulturno uređenje postojeće prometnice u gabaritima izvan koncesijskog područja, a koji se ne odnosi na poslove koje će vodovod kroz asfalt provući kroz koju godinu kroz projekt aglomeracije. To želimo kroz ovo ljeto učiniti i plan upravljanja koji je pušten u javno savjetovanje predviđa da će sadašnji objekti i sadašnji koncesionari raditi u prvi desetog. Prvi desetog krećemo, nadamo se već dobiti do tada koncesiju i krećemo sa užurbanim radovima kako bismo ljeto 21. dočekali sa dovršenom prvom fazom i započetom garažom. Vi ste htjeli, gospođa Zubanović, postaviti na pitanje? Evo to je to, samo sam htjela prvo. Zahvaljujem, evo ovdje imate iznimno dobro postavljene, možda će vam još pokazati kolega, i mene isto zanima, jer ovo je friški prijede. Hvala vam najljepšu. Dajte se pošaljamo svi za ovaj dječji labirint, ali kolega propustio kazao da ćemo tamo imati i par svog kluda, sve ovo što nejako. Tako kolega? Pa da, imamo niz trgova na cijelom zahvatu. Topografski trg koji je, ajmo reći, jedna topografija zanimljiva sa zelenilom za dokolicu, bilo kakvog tipa. Vodeni trg gdje ćemo imati vodene atrakcije, trg kulture kao jedna platforma za bilo kakav tip kulturnih manifestacija, događanja, izlaganja, skulptura, bilo kakvog tipa. Važno je zapravo naglasiti ono što je kolega Marin prije kazao, od šetnice biciklističke staze prema moru nema objekta, osim ovoga na putu koji sam postaje sa svojim krovom jedna vrsta šetnice integrirana i zapravo s ovim putu imate prekrasni Lipovac na cijeli park. Važno je da su ovi projekti garaža odvojeni 70-100 metara od područja uživanje plaže. Tako se ovo je jedan kampon u kojemu su plaže praktički crvena oaza ispod šetnice koja je barijera između svih ovih ugostiteljskih objekata i svih školskih aktivnosti. Dakle, jamčimo ovdje ne samo mir i uživanje u prirodi, nego i jasnu distribuciju aktivnosti kroz cijelu godinu. Molim vas, pogledajte, ovo je jedan od meni je draži projekat, je moguće da ne ovo uvećate. Koliko bi trebalo za ovu infrastrukturu da u punini izraste sve skupa da se uredi? To je pitanje za naše stručnjake iz hortikulture, ali bilje koje su etake predvidjeli, dakle cijela ekspozicija 5 do 10 godina. Pa možda i više, možda i više. Mislim, znate, ovisi o vrsti bilja, kakva je sadnica. Koliko bilja ima? A ima, tu je sad, ne znam, bit će, to je preko 50 vrsta biljaka je predviđeno, dakle radimo sa stručnjacima za hortikulturu i svakako ovisi o vrsti biljke, njena veličina pri sadnji. Dakle, neke biljke možemo zasaditi sa već
povećim deblom, a neke nije preporučljivo, pogotovo u ovoj zoni prskanja mora. Ovo je vrlo osjetljivo područje i dakle problematika hortikulture je jako ovisna o mikrolokaciji. Dakle, to je živući organizam. Mi smo htjeli zelenu površinu, govorili smo i građanima. Sjetite se da je više od 6000 ljudi se javilo na anketu koja je dala vrlo važne inpute koje su izrađivači, ali zapravo svih 12 participanta je osvojili i zapravo je bilo fokus na javnoj površini koje je, ponavljam to, u zadnjih 30 godina je bila oteta građanima ovdje i plaća. Ovo 100.000 kvadrata koji su sve, gotovo svi podređeni rekreaciji, to je cijelogodišnje, rekreaciji za mlade, za stare, za turiste, ako hoćete, i jedna oaza na povijesnim prijedlogom krajnosti. Ona će svoju ljepotu imati u potpunoj poziciji onog trenutka kada sve skupa za zeleni, a mi već krećemo sa sadnjom ove jeseni, odnosno sljedećeg proljeća, svih tih preglasnih biljaka, stabala, koje su katološki jako lijepo podobne. Najvažnije je naglasiti da kreće, da prvi zahvat su ove okomice, odnosno šetnica koja će napraviti onu potrebnu barijeru štićenja obalnog pojasa, koji će uistinu biti sa svojim malim zelenim otocima jedan uistinu lijepih prostora za šnjansku plažu, ono sam se izgubio sada. Morat ćemo daći neki bolji i ljepši izraz. Šnjanska plaža je teško izgovorljivno. Ništa, želimo ugodan vikend, idemo dalje raditi. Neki od naših kolega će ostati ovdje s nama jer ćemo sada primiti moji kolege, gradonačelnici Solina.